Dobar dan Zagrebe, dobar dan sekularna Hrvatsko. Ponovno smo ovdje zajedno na istom mjestu s istom porukom odgovornima. Raskinite Vatikanske ugovore. Hvala vam što ste imali hrabrosti doći ovdje i podržati sekularnost. Zašto smo se okupili oko sekularnosti? Zašto nas ona povezuje? Zato jer sekularnost nije ideologija, nije ni lijevo ni desno, nije ni religija, nije ni ateizam. Sekularnost je odvojenost crkve i države, podrazumijeva slobodu religije i slobodu od religije, te ne pravi razliku između vjerskih zajednica, vjernika i nevjernika pred istim zakonima. Iako nam Ustav to jamči, danas smo ovdje jer u Hrvatskoj situacija nije takva. Katolička crkva u povlaštenom je položaju u odnosu na sve ostale vjerske zajednice i na građane Republike Hrvatske. Takav položaj omogućuju joj Vatikanski ugovori. Vatikanski ugovori sklopljeni su u određenom vremenskom trenutku i povijesnom kontekstu u kojem crkva je ishodila određene ustupke zbog odnosa komunističkog režima prema njoj. Danas taj kontekst više nije aktualan. Tvrdi se da su Vatikanski ugovori sklopljeni da bi se crkvi vratio dug iz prošlosti, te stoga želimo znati sljedeće. Koliko taj dug iznosi? Koliko ga dugo trebamo vraćati? Jesmo li uvođenje načela kršćanske etike u javni obrazovni sustav otplatili dio tog duga? Koliko je otplatilo svako naše dijete sjedanjem na školskom hodniku za vrijeme nastave vjeronauka? Punih 19 godina vraćamo taj dug i želimo znati kada će biti dosta. Najveća nepravda je što taj dug crkvi, kao i državni dug, vraćaju i vraćat će generacije i vjernika i nevjernika, koje nisu nikome ništa uzeli. Vraćat će ih naša djeca, naši unuci i praunuci, samo zato jer su umjesto nas o našoj budućnosti odlučili političari. Političari koji nam nisu dopustili izbor kako ćemo trošiti svoj teško zarađeni novac. Nisu to učinili tada, a ne čine to ni danas, kada je u ekonomskim neprilikama u kojima smo, zahvaljujući njima, novac sve teže zaraditi. U ugovorima stoji, ako bilo koja od visokih ugovornih strana bude smatrala da su se bitno promijenile prilike u kojima je sklopljen ovaj ugovor, tako da ga treba mijenjati, započet će pregovore o njegovoj prilagodbi novim okolnostima. Političari ne pokazuju volju da se ugovori prilagode novim okolnostima. Znači li to da smatraju da se od 90-ih do danas stvari nisu bitno promijenile? Iznos vrtoglavo rastućeg javnog duga govori nam upravo suprotno. Ni država ni crkva nemaju svoj novac, nego ga uzimaju svima nama, što raskidanje Vatikanskih ugovora čini prvenstveno ekonomskim, a tek onda svjetonazorskim pitanjem. Nema velike razlike između političkih uhljeba i klera. I jedni i drugi žive na račun svih nas. No za razliku od nas, oni se ne moraju bojati za svoja radna mjesta, za svoje rate kredita, za životne troškove, mirovinu i budućnost svoje djece. Onima koji žive od nas, u interesu je da našu djecu odgajaju tako da ne dovode u pitanje njihov položaj. Dok god njihov položaj ne bude doveden u pitanje, oni će i dalje lagodno živjeti na naš račun. Još davno su naši velikani, Ante Starčević i Stjepan Radić, govorili kako Vatikan ne radi u interesu hrvatskog naroda. Od tada pa do danas stvari se nisu puno promijenile. A zašto bi uopće Vatikan radio u hrvatskim interesima? Ništa ga na to ne obvezuje, pa ni Vatikanski ugovori. Hrvatska vlada je ta koja mora raditi u interesu hrvatskog naroda, a ne služiti Vatikanu. Dok god imamo političare koji rade za sebe i za povlaštene interesne skupine koje im pomažu da situacija ostane nepromijenjena, oni će i dalje biti gospodari, a mi ćemo biti njihove sluge. I dalje će oni koji ne žive od svoga rada, nego od državnog proračuna, i oni koji se postavljaju iznad zakona Republike Hrvatske, nastaviti gospodariti nad nama koji živimo od svoga rada, plaćamo porez i poštujemo zakone naše zemlje. Sve dok se mi bojimo, oni se nemaju čega bojati. Ako smo protiv bilo čijih privilegija, na račun svih nas, i želimo promjene, ne preostaje nam ništa drugo, osim govoriti i činiti ono što smatramo da će nas odvesti u tom smjeru. I zato raskinimo Vatikanske ugovore. Dosta je bilo i hoćemo rasti. Vidim ovdje svih od libertarijanaca do Radničke fronte, nadam se da se neće potući kasnije, nakon skupa. Dakle, skup ovaj nije ni o Bogu, ni o vjeri, ni o ateistima, niti o ovim intimnim stvarima. Ovo je skup koji se tiče primarno međunarodnih ugovora i novca.
Jer sjetimo se, Biblija kaže, Matej 6.19, ne skupljajte sebi blaga na zemlji gdje ga uništava moljac i rđa, gdje kradljivci obijaju i kradu. Skupljajte sebi blaga u nebu gdje ga ne uništava ni moljac ni rđa, gdje kradljivci ne obijaju ni kradu. I kad se sjetimo Isusovog nauka, on je najmanje o novcu. A ovdje govorimo o novcu i o međudržavnim ugovorima i o hrvatskom proračunu. Kad govorimo o Vatikanskim ugovorima, u biti, to je skraćeni malo pogrešan naziv, to su biti ugovori sa Svetom stolicom, dakle sa vrhom Katoličke crkve, a ne ugovori sa državom Vatikanskog grada. Govorimo o 4 ugovora. Prvi ugovor o gospodarskim pitanjima. Njime se navodi da će se na Katoličkoj crkvi dalje primarno održavati vjernici s svojim milostinjama i prilozima za slavljenje misa, vjenčanja i ostalo, ali da su naravno ta primjena se ne primjenjuju odredbe poreznog sustava Republike Hrvatske. Uključena je također mogućnost miješanja građanskih vlasti u redovito gospodarenje i izdržavanje Katoličke crkve. Taj ugovor spominje i neposrednu novčanu pomoć, jer to je bit onoga o čemu govorimo, o iznosima ćemo kasnije. Drugi ugovor je ugovor o pravnim pitanjima, kojim Republika Hrvatska priznaje javnu pravnu osobnost Katoličke crkve i svih crkvenih ustanova, koji sam po sebi nije problematičan, govori o jednom samo pravno regulira nešto što je bilo i postoji kao običajno stanje između suverene države i Svete stolice. Treći ugovor je ugovor o suradnji na području odgoja i kulture, koji jamči nastavu vjeronauka, citiram, kao obaveznog predmeta za one koji ga izaberu pod istim uvjetima pod kojima se izvodi nastava ostalih obveznih predmeta. Međutim, u njemu se već nalazi jedna odredba koja je u sekularnoj državi neprihvatljiva. Kaže se, odgojno-obrazovni sustav u javnim predškolskim ustanovama i školama, uključujući visoka učilišta, uzimati će u obzir vrijednosti kršćanske etike. Ako govorimo o Isusovom nauku, o ljubavi, ljepoti, to svakako da ćemo svi njega u svom životu primjenjivati. Ali u kršćanskoj etici spadaju mnoge druge stvari koje kad se čitaju, pogotovo starozavjetne, sigurno ne spadaju u ono što bi trebala imati suvremena država. Treći ugovor, odnosno četvrti ugovor je o dušebrižništvu katoličkih vjernika, pripadnika oružanih snaga i redarstvenih službi Republike Hrvatske. Hrvatskim ugovorom o vojnom ordinatu dogovoreno osnivanje vojnog ordinatija, na čelu koje se nalazi vojni ordinat u Zagrebu, dogovorena izgradnja zgrade i dogovoreno je pitanje ovoga vezano za rad svećenika u vojnim organizacijama, u vojsci. Taj ugovor sam po sebi, ako govorimo o pitanju dušebrižništva prema vojnicima, apsolutno nije problematičan. Ako ste gledali Najduži dan, onda znate da su svećenici skakali padobranima skupa sa svojom pastom kad se išlo na Normandiju. Svećenike smo imali i u partizanima, i u domobranima, i u ustašama. Danas se ne znali čak i partizani imali svećenike. Ali taj ugovor je rađen u doba kad je Hrvatska vojska bila puno veća. Mi danas imamo Hrvatsku vojsku od svega 15.000 ljudi, a sustav koji je ostao, koji je ugovoren, je za vojsku koja je bila iz 97-8 godine, kada je to bilo neposredno nakon mirne integracije. To je bilo doba kad smo imali obavezno služenje vojnog roka. To je sustav koji imamo, kad smo imali nekoliko puta veću vojsku nego danas. Troškovi su ostali od prije, ne od danas. Gospodarski ugovor je u biti najproblematičniji. Kaže, obavezala se država da će se crkvi osigurati novčani iznos koji se dobiva kad se dvije prosječne bruto plaće u Hrvatskoj pomnože s brojem župana na dan stupanja ugovora na snagu. 2000. je to bilo 160 milijuna kuna, 27. 28. po 320 milijuna kuna. To je novac u biti za koji država daje, za koji niko ne odgovara, niti znamo za čemu ide. Dodajmo još da i županije, gradovi i općine daju određene stvari za crkvu, da se, naravno da postoje opće društvene funkcije crkve, naravno da pitanje Zagrebačke katedrale i njenog održavanja ne može biti samo pitanje crkve, već i države.
To je institucija koja je povijesna, koja je važna i onima koji jesu vjernici, koji nisu vjernici, to je važno i turistički. Ali te se stvari moraju imati jasno na papiru. Ono što se u Hrvatskoj događa je da se testuje, da se novac daje, a da se ne zna šta se sa novcem radi. Pitanje vjeronauka u školi, već smo vidjeli, djeca koja ne idu na vjeronauk često provode taj sat u nekakvoj u biblioteci, neki čak nažalost na hodniku, praktično, pogotovo u nižim razredima vas tjeraju da ne biste bili baš odvojeni da se ide na vjeronauk. Pitanje što čak i da je vjeronauk uopće mjesto u školi. Škola i vjera su dvije stvari. Škola uči činjenice, vjera uči drugo. Mislim da je čak i crkva izgubila uvođenjem obaveznog vjeronauka. Od vjeronauka je napravljen predmet, napravljen je marksizam. Svi ovdje stariji od 40 su učili marksizam i socijalističko samoupravljanje. Koliko oni su postali od istinski marksisti od toga? Napravljena je dogma. Sve što se pretvori u dogmu nema nikakve veze sa vjerom. Ja znam od svojih kolega i prijatelja vjernike, da oni koji su išli, čak i oni koji su bili u ono doba kad nije se baš gledalo na odlazak u crkvu baš blagonaklono, su postali puno veći vjernici od onih koji su natjerani odlaskom na vjeronauk. Rekli smo da je vojni ordinarijat danas u današnjem obliku vojske definitivno prevelik i slično. Ne znamo ni koliko ide novca iz Ministarstva kulture, zdravlja i slično. Dakle, ovi sustavi nisu prilagođeni i sustavi su obavezni. U Hrvatskoj za katoličku crkvu i druge vjerske institucije, jer ovo što govorim o katoličkoj crkvi i mogućnosti odnositi, mislim da je samo jedna od vjerskih institucija odbila financiranje od države, rekavši da će financirati svojih vjernika zato što ne želi imati ovisnost od države kao takvoj. Kako su to drugi riješili? Imamo primjer Francuske i Nizozemske. Pomaganje crkvi je dobrovoljno. Ko želi pomagati, pomaže. Njemačka ima crkveni porez. Država ga prikuplja. Ono što država daje kao uslugu je da prikupi porez od onih koji se izjašnjavaju pripadnikom vjerske zajednice. Bila to katolička, pravoslavna ili neka treća. Uzme se od plaće i onaj koji je pripadnik vjerske zajednice financira svoju crkvu. Što više, po meni najbolji model, jer kaže isto Biblija, Matej 6:21, gdje je blago tvoje, onda je i srce tvoje. Dakle, gdje te srce vuče, onda to pokaži davanjem svog novca, a ne da ti država prisilno uzme. Jer kakav je to sistem gdje ti je potreban posrednik u obliku države da ti uzme novac i da vjerskoj instituciji. Simpatičan model ima i Španjolska i Italija. U Španjolskoj 0,52, odnosno Italija 0,8% poreza na prihod. Građani kad daju poreznu prijavu sami žele birati, mogu birati da će dati crkvi i da će dati nekoj humanitarnoj organizaciji. Pa onda neka svako od nas dobije pravo na kraju godine kad daje poreznu prijavu, sad su automatizirani zbog JPN-a i ovog sustava, da kaže daću crkvi ako mi je srce tamo, daću katoličkoj, daću pravoslavnoj, daću adventističkoj ili nekoj drugoj. Ili daću nekoj humanitarnoj organizaciji, daću nekoj koja se bavi humanitarnom radom, daću nekoj koja se bavi rodoljubnim vrijednostima. Jer zašto bi svima nama trebala država kao posrednik? A naravno, do pitanja novca treba što više odvojiti od pitanja crkve i od vjere, a dugoročno vjerujem da bi čak i to i crkvi odgovaralo. Jer nije baš Isus nešto puno lijepo o novcu govorio o vjeri, vjera i srca, ne ovoga iz međunarodnog ugovora. Onaj ko se krije iza međunarodnog ugovora na neki način se istraši tražeći u biti upravo ono materijalno. I eto, porazmislite o ovom modelu, porazmislite o tome da bi trebalo reformirati u smislu da na svako od nas na kraju godine ima pravo uplatiti svoj novac u vjersku ili humanitarnu organizaciju po svom
nahođenjem, kako bi savjest i vjera govore. Zahvaljujem. Dobar dan. Ja sam Andrej Flauder, diplomirani teolog, vjerovali ili ne. Htio bih da jedna stvar danas ovdje bude svima jasna, a ta je da se ovdje ne borimo protiv religije, protiv katoličanstva, niti protiv Boga, nego se borimo protiv toga da država crkvi daje više od 300 milijuna kuna godišnje. Pogotovo u ovo vrijeme, kada nam je država puna problema, svi su toga svjesni, poneki od tih problema bi se mogli riješiti sa tim novcima. Hvala. Dakle, još jednom, srdačan pozdrav svima, i religioznim građanima, ateistima, agnosticima, a poseban pozdrav onima među vama koji ste vjernici, a došli ste podržati ove naše zahtjeve za raskid Vatikanskih ugovora, kako se oni kolokvijalno zovu, jer ih smatramo nepravednim. A mnogi među vama i mnogi među onima koji poznaju, a koji su i sami vjernici, smatraju to isto. Zašto treba raskinuti ugovore koji su između Svete Stolice i Republike Hrvatske sklopljeni 1997. godine i nakon toga ratificirani u Hrvatskom saboru? Ovi ugovori sklopljeni su u jedno posebno vrijeme, u vrijeme poslijeratnih trauma, kada je izjednačavanje vjere i nacionalnosti bio dodatni motivacijski element za razgraničenje, okršaje, obranu i samostalnost. Ta vremena, na svu sreću, su iza nas. Hrvatska danas nije više u ratu ni sa kim, nije ugrožena ni od kakvih neprijatelja sa strane, suverena je država, punopravna članica Europske unije i sposobna je uz malo razuma i dobre volje osigurati kvalitetan život svojim građanima uz ostala načela demokracije primjenjujući slogan Europske unije, svi različiti, ali svi jednakopravni. To je uostalom rekla i predsjednica Republike Hrvatske u svojem govoru obrazlažući odluku o raspisivanju parlamentarnih izbora. Pepe u prošlosti ostavimo iza nas. Budimo u sadašnjosti i gledajmo u budućnost. Vatikanski ugovori, kao što su prethodni govornici već rekli, imaju posljedice za sve segmente društvenog života u Hrvatskoj. Međutim, građani Republike Hrvatske nisu imali mogućnost, kao što je to bilo u slučaju pristupanja Europskoj uniji, očitovati svoju volju niti referendumom, niti na bilo koji drugi način i iskazati želimo li ili ne imati takve ugovore. Kada se o ovoj temi govori, obično se poziva na katoličku većinu. Pa se kaže hrvatsko društvo većinom čine katolici i normalno je da se katoličke vrednote i katolička ideologija šire i tome Vatikanski ugovori i slučaj. Zadnji popis stanovništva iz 2011. godine pokazao je, iako je bio sročen tako da nabilda broj katolika u Republici Hrvatskoj, pokazao je da je od prethodnog popisa broj građana koji se izjašnjavaju katolicima smanjen, pokazao je da su neke druge vjere porasle, ali takav kakav je bio nije ostavio recimo prostora da se građani mogu iskazati kao agnostici. Oni su nepostojeći. Pitanje je također kako i definiramo pojam katolika. Jesu li to samo oni građani Republike Hrvatske koji žive u okviru kulturno-povijesnih tradicija ili su to oni građani koji žive katoličku vjeru u svom svakodnevnom životu? Argument te većine često se izgubi iz diskursa kada se recimo govori o kriminalu koji je razorio Hrvatsku i onda se katolička većina nikako ne spominje. Međutim, čak i u Vatikanskim ugovorima koji su relevantni za ovu temu, isto kao i Ustav Republike Hrvatske, govori se da je hrvatsko društvo pluralističko,
na to ću se još vratiti, a ne katoličke. Međutim, i samo načelo volje većine ne može biti uvijek aplicirano. Volja većine građana u državi se iskazuje i nameće manjini samo prilikom parlamentarnih izbora. Tada građani, dajući svoj glas za mandat nove vlade, odlučuju i o sudbini onih koji se možda s tom odlukom i tom vladom neće slagati. Sve druge društvene događaje i sva druga prava nosi građanin kao pojedinačni subjekt i prava i slobode i obaveze, a manjine, upravo zato što su manjine, pa tako i manjina i religioznih građana, moraju biti dodatno zaštićene upravo zato da ih većina ne bi ugrozila. Kad govorimo o Vatikanskim ugovorima, dobro se podsjetiti Ivana Pavla i Ivana 23. koji je u svojoj encikliki Mir na zemlji rekao da se međunarodni odnosi trebaju zasnivati na 4 stupa: istini, slobodi, pravdi i solidarnosti. Mi smo danas tu da izrazimo svoje ogorčenje jer Vatikanski ugovori ne počivaju na tim stupovima. Oni nisu niti, ne osiguravaju niti slobodu, niti pravo, niti solidarnost, a o istini još više. Dakle, u članku 12 ugovora između Svete Stolice i Republike Hrvatske kaže se, citiram: poštujući načela vjerske slobode u pluralističkom društvu, Republika Hrvatska će dosljedno paziti itd. Dakle, same ugovorne strane Sveta Stolica i Republika Hrvatska priznaju da se radi o pluralističkom, a ne o katoličkom društvu. Članak Ustava Republike Hrvatske o temeljnim pravima i slobodama, članak 14, govori također o pravima svakog građanina bez obzira na vjeru, nacionalnost, seksualnu orijentaciju itd. Svjesni da je hrvatsko društvo pluralističko i da samo sekularnost omogućava jednaka prava svih građana, i dalje govorimo: ostvarimo opće dobro, ukinimo Vatikanske ugovore. O Vatikanskim ugovorima u sferi gospodarstva već je bilo govora. Postoje u svijetu različiti modeli, ovakav kakav imamo u Hrvatskoj nema, jednako kao što i nema modela katoličkog vjeronauka u javnim školama. Najbliže tome je Austrija, ali tamo nema ove sprege između vjerske zajednice i javne škole koju mi imamo u hrvatskoj praksi, a također, ono što se često zaboravlja, u tom programu, dakle u kurikulumu Republike Austrije, uz vjeronauk postoji građanski odgoj koji u Hrvatskoj nije još uvijek uspostavljen. Te dvije činjenice daju nam zaključiti da je u interesu da se u ovoj državi odgoja puk, a ne građani. Moram malo kratiti s obzirom da su ovi prije mene dosta toga rekli, pa da vašu pozornost ne zloupotrebljavam. Priča o tome da je katolički vjeronauk izborni predmet nije točno. Izbor koji nema alternative nije izbor. Osim ako onaj vic od pravednosti izbora, evo ti Eve pa biraj, shvatimo kao moguće. Katolički vjeronauk u osnovnim školama nema adekvatnu alternativu i djeca koja ga ne upisuju ne dobivaju jednaku količinu poduke iz državnog proračuna bilo koje vrste kao što to dobivaju djeca koja upisuju katolički vjeronauk. Nije moguće provoditi vjeronauk u javnim školama, sjetimo se i ovoga što je prethodni govornik govorio, a da se ne dovodi do segregacije djece, do diskriminacije učenika koji ne upisuju vjeronauk i raznih drugih stvari koje su štetne, posebice za djecu u toj osjetljivoj životnoj dobi. U samom ugovoru kaže: školske vlasti
voditi će računa da upisivanje vjeronauka ne bude povod bilo kakvom obliku diskriminacije na području školskog djelovanja. Diskriminacija se provodi i zato Vatikanske ugovore treba raskinuti. Ali nije pitanje samo vjeronauka. Ova jedna vrlo nespretna definicija u članku 4 kaže: u dogovoru nadležnih školskih vlasti, i to je ono na što se vrlo često ministar Mornar vadi i kaže pa nisam ja odgovoran, škole to uređuju, mjerodavne crkvene vlasti moći će organizirati u odgojno-obrazovnim ustanovama i druge dopunske djelatnosti u vezi s odgojem i vjerskom kulturom, koristeći se prostorijama i pomoćnim pedagoškim pomagalima tih ustanova. To dovodi do toga da mi imamo drastične situacije sa tjeranjem učenika i učitelja na religiozne obrede, da dolazi do vrijeđanja, podjela, šikaniranja među djecom. Međutim, nije samo vjeronauk, nije samo činjenica da se u školama vrše blagoslovi, da škole organiziraju zajednički odlazak na mise. Radi se i o tome, a za što je direktno odgovorno ministarstvo, da su i udžbenici u funkciji provođenja katoličke indoktrinacije. Nažalost, za razliku od njezinog poglavara, crkva u Hrvatskoj je prilično, jednim dijelom, da budemo posve precizni, desno orijentirana. To je vjerovatno razlog da u udžbenicima danas možemo čitati da se Socijalistička federativna republika Jugoslavija sastojala od 5 republika i stanovništva Bosne i Hercegovine, da je 1941. godine stvorena nezavisna država Hrvatska koja je 1945. prestala postojati. Kakva je to država bila, koji je bio njen karakter, koji su bile posljedice njezinog postojanja, o tome se djecu nauči. A onda kada dobijemo izvještaj, istraživanja o stavovima mladih, onda se ljudi pitaju odakle to i kako. I zato Vatikanske ugovore treba raskinuti. Jugoslavija je bila puno gora od NDH. Super! Zato sad idemo u nešto još bolje, a ne nešto gore od jednoga i drugoga. Članak, kao što smo rekli, ali potrebno ga je ponoviti i nadam se da će mi gospodin vrlo pozorno saslušati. Članak 15. Ugovora između Svete Stolice i Republike Hrvatske u stavku 2 kaže: u slučaju da jedna od visokih ugovornih strana bude smatrala da su se bitno promijenile prilike u kojima je sklopljen ovaj ugovor i da ga treba mijenjati, započet će pregovore o njegovoj prilagodbi novim okolnostima. Smatramo da su se objašnjeno naprijed svim navedenim prilike u Hrvatskoj promijenile i smatramo da je ovaj ugovor neprimjeren i Republici Hrvatskoj kao demokratskoj suverenoj državi, ali još više štetan je za njezine građane i da te ugovore treba hitno raskinuti. Hvala.